Matematika 3, zbirka potpuno rješenih zadataka. Ovo je zadatak zadan u jednoj zagrebačkoj gimnaziji na testu. Dakle, odredi jednadžbu tangente povučene iz točke P minus 1 minus -1, 1 na kružnicu x na kvadrat plus y na kvadrat plus 4x plus 6y plus 9 jednako je 0. Prvo ćemo odrediti središte te kružnice i polumjer. Ja ću to napraviti na dopunjavanjem na potpuni kvadrat. Dakle, napišemo ovako, x na kvadrat plus 4x plus y na kvadrat plus 6y plus 9 jednako je 0. Grupirao sam ove sa xom, pa pišem dalje, x na kvadrat plus 4x. Ovaj 4 podijelim sada sa 2, jer to je dvostruki prvi puta drugi, pa mi tu ispadne 2. Znači drugi mi je 2 na kvadrat, pa dodajem plus 4 minus 4 plus y na kvadrat plus 6y plus, kak je prvi y, i ovdje je bio prvi x. Znači, dvostruki prvi puta drugi je 6y, podijelim sa 2 i dobijem da mi je drugi 3. Znači, tu će biti 3 na kvadrat, to je 9, znači plus 9 minus 9. Plus 9 jednako je 0. Ovi 9 odavdje pripišem. I sad ova prva tri člana Sumi kvadrat zbroja i to je x plus 2 sve skupa na kvadrat minus 4, to je ovaj tu, plus y plus 3 sve skupa na kvadrat minus 9 plus 9 jednako je 0. Dakle, ova tri člana sumi kvadrat zbroja ovdje. Sada ja pišemo dalje x plus 2 na kvadrat plus y plus 3 na kvadrat. A ovo izbrojimo. Ovdje vidimo da nam se ovih minus 9 i plus 9 poništava. Dakle, ostalo nam je minus 4 jednako je 0. Pa idemo dalje. x plus 2 na kvadrat plus y plus 3 na kvadrat jednako je 4. To nam je jednadžba kružnice. Kako je jednadžba kružnice? Glasi x minus p na kvadrat plus y minus ili q na kvadrat jednako je 4, u stvari jednako je r na kvadrat. Iz toga slijedi da je minus p jednako je plus 2, znači p je minus 2 jer to pomnožimo s minus 1. Odavde imamo minus q jednako je 3, pomnožimo puta minus 1 i dobijemo da nam je q jednako je minus 3. Odavde imamo r na kvadrat je, r na kvadrat je 4, izvadimo korijen i dobijemo r je 2. Dakle, mi smo izračunali, naš s središte je P zares Q je jednako minus 2 minus 3 i R nam je 2. Sada to idemo nacrtat. Ja sam koristio geogebru, znači nacrtamo točku S je minus 2, 3 i R je 2. Izvučimo kružnicu. Dakle, e sad treba iz ove točke P povući tangente na kružnicu. Pa idemo sad to napraviti. Dakle, hop, i tangente su povučene. Dakle, e sad to treba izračunati. Pa idemo i to izračunati. Vratimo se naš, na naš dokument i sada, pošto mi imamo P i Q i imamo R, trebamo se sjetiti kako glasi uvjet dodira kružnice i pravca ili uvjet tangiranja. Uvjet Dakle, uvjet tangiranja glasi minus kp plus q ili q minus l na kvadrat jednako je r na kvadrat puta 1 plus k na kvadrat u zagradi. Pažnja, ovdje piše 1, ne piše l. Pozdrav svim mojim specijalcima koji to mijenjaju. Ajmo sad to uvrstiti. Dakle, idemo, ubacimo sve što znamo u tu našu jednadžbu. Pa pišemo minus Ka... Nemamo pojma. E, sad fali nam još nešto. Idemo. Pravac tangente prolazi kroz točku. Koja nam je ona točka? Minus 1, minus 1. Dakle, napišemo minus 1, minus 1. Ovo nam je x, ovo nam je y. Tangenta glasi y je kx plus l. Dakle, uvrstimo te koordinate, točke p u nju. Pa imamo minus 1 jednako je k puta minus 1 plus l. Ovo je minus k, prebacujemo na drugu stranu, pa imamo k minus 1 jednako je l. Dakle, to nam, toliko nam je l. Ovdje k nemamo pojma, pa pišemo k, koliki nam je p, p nam je minus 2, dakle k puta minus 2 plus Koliki nam je Q? Q nam je minus 3, pišemo minus 3 u zagradu, minus L, L nam je K minus 1, pa stavimo u zagradu, pišemo K minus 1, zatvorimo zagradu i ovdje zagrada na kvadrat. Pažnja, K je, L je K minus 1, ovdje ide minus L, znači minus pa zagrada. R na kvadrat nam je 4, upišemo ovdje 4, pišemo 1 plus koliki nam je K, nemamo pojma, pišemo i dalje K na kvadrat. Ajmo sad to računati. Minus puta minus je plus. Pišemo 2k. Plus i minus daju minus, znači minus 3. Minus ispred zagrade mijenja preznak. Pišemo minus k plus 1. Jer ovdje piše plus. Znači minus ga pretvara u minus. Sve skupa je to na kvadrat. Jednako je 4 plus 4k na kvadrat. Idemo dalje. Sređujemo ovu zagradu. Pa imamo 2k minus k je k. Minus 3 plus 1 je minus 2, sve skupa na kvadrat, jednako je 4 plus 4k na kvadrat. Ajmo sad to kvadrirati po pravilu za kvadrat razlike. Znači to je k na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi je 4k plus 4. Ovo je prebacimo ljevo pa pišemo minus 4 minus 4k na kvadrat jednako je 0. Imamo k na kvadrat minus 4k na kvadrat nam je minus 3k na kvadrat. Minus 4k i ovaj i ovaj 4 se poništi, znači to je 0. Imamo ovaj je kvadratna jednadžba, ali nju možemo riješiti tako rastavljanjem na faktore, pa pišemo k puta zagrada, ostalo nam je minus 3k minus 4 jednako je 0. Odavdje slijedi k nam je 0, a odavdje slijedi minus 3k minus 4 jednako je 0, minus 3k jednako je 4, podijelimo sa minus 3 i dobit ćemo k je minus 4 trećine. To vratimo u ovaj naš l. Dakle, L ćemo pisati l jednako je k minus 1. Znači, l je 0 minus 1 jer nam je ovo k ovdje. I ovdje imamo l nam je minus 4 trećine minus 1. Pa nam ispada da nam je l ovdje minus 1, a ovdje nam je l je minus 7 trećina. Dakle, prva tangenta nam glasi, stvari, tangenta nam glasi y je kx plus l. Znači, prva tangenta, tangenta 1, nam glasi y je k, koliki nam je k? 0x minus 1, znači y je minus 1, to je prva tangenta. I druga tangenta nam glasi y je minus 4 trećine x minus 7 trećina. Evo ga. To je to. I sada to još nacrtamo, a ja sam to već tam nacrtal, znači ovo nam je y je minus 1, znači ovo nam je y je minus 1, a ovo nam je ova druga tangenta koju smo dobili. I to bi bilo to. Još puno zadataka na tu temu. Analitičke geometrije za treći razred, kružnice, elipse, hiperbole, parabole, tangente i sve ostalo potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka. Dakle, svi na www.mimcrticasraga.com I specijalni pozdrav mojim študentima. Dakle, ekipi XY i YX. I to bi bilo to za ovaj put. I za tangentu iz točke na kružnicu.